Neka te blagoslovi, gospodin, i neka te čuva. Neka te, gospodin, licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj, gospodin, svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, u zbornoj molitvi molili smo gospodina da nas potakne na hrabrost kako bismo predanije sudjelovali u njegovu dijelu spasenja i tako zaslužili nove darove njegove dobrote. Kako bismo predanije služili gospodinu, potrebno je ukloniti sve protivštine duha i tijela da mu možemo služiti slobodna i radosna srca. U ovoj naizgled jednostavnoj molitvi krije se velika dubina duhovnosti. Služiti Bogu slobodna i radosna srca. Svjesni smo kako smo često zarobljeni mnogim stvarima ili odnosima koji nam priječe onaj jednostavni put do Boga. Upravo zbog toga nerijetko izbjegavamo molitvu i susrete s Bogom u sakramentima, pretpostavljajući Bogu mnoštvo onoga što i nema neku određenu važnost u životu. Na to nas sve navikne način života ili nas jednostavno život odvuče na druge strane, pa Bogu na kraju dana dajemo mrvice svoje sabranosti, a u danu ga se rijetko i sjetimo da postoji. I znamo tako lagano otići u neku religioznost koja će željeti boga držati za dužnika u kojem ćemo misliti da ćemo da smo izravnali svoje račune s bogom ako smo izmolili toliko i toliko krunica, devetnica i molitava ili smo evo otišli na svetu misu, ispunili smo crkveni propis ono što Bog i crkva zapovjedaju, i možemo mirni u sutrašnji dan. Međutim, Isus pred nas stavlja jedan veoma važan zahtjev, zahtjev hrabrosti. Imati hrabrost i osloboditi se svega onoga što nas priječi da se Bogu potpuno predamo i da mu služimo nepodijeljena srca jer iz primjera današnjega evanđelja uočavamo kako su Isusu dragi oni koji Bogu daju sve što imaju, poput ove udovice. Isus upravo tu jednu udovicu stavlja za primjer, a u njoj sve one vjernike koji iskrena i priprosta srca Bogu daju sve. Možda je uistinu lakše vjerovati i oslanjati se na Boga, kad te na to navede životna situacija, jer kad nemaš ništa, onda se i nemaš u što zemaljsko pouzdati. Bog ti je najveća utjeha. U Jeruzalemskom hramu u predvorju za žene bilo je 13 kasa za darove, a posljednja je bila namjenjena za dobrovoljni dar svećeniku u znakanu. I u tu kasu ova je udovica ubacila sve što je imala. Upravo je to ono što je Isusa zadivilo. I koristi jedan takav prizor kako bi nam pokazao da se ljubav može iskazati koristeći materijalne stvari, ali uz uvjet da nakana srca bude ljubav prema onome koga se dariva. U daru, dakle, trebamo dati sebe, svoju ljubav, ne svoj suvišak ili ono što nam ne treba. Tako smo i mi pozvani u onome što darujemo Bogu, darivati ne od viška, nego darivati sve što imamo. Te kad se Bogu darujemo potpuno, onda možemo i dijeliti dar s Bogom, jer se Bog nama potpuno daruje. I ako se ja njemu predajem bez zadrške, onda smo na istoj mjeri, onda se podudaramo, onda se i možemo susresti. Zato Boga susreće onaj koji se bližnjemu daruje bez zadrške, koji drugoga dariva, ne gledajući koliko daje. Braćo i sestre, Bog nije netko koga ću ja zadovoljiti svojom molitvom u jednom danu. Bog je stvoritelj svega, onaj koji ispunja sve, koji ljubi sve. Bogu ću se svidjeti ako njemu predam čitav svoj život, ne riječima ili samo molitvama, nego i dijelima, konkretnim djelima ljubavi prema bližnjemu. Kad mi drugi ne bude teret ili višak, kad mi molitva ne bude obveza, kad mi ljubav ne bude zahtjev, nego ono što me ispunja, tada ću se svidjeti Bogu kao što mu se svidjela i ova Udovica. Udovica je slika onih kojima je potrebna određena zaštita u svakom pogledu. U pogledu tadašnjega svijeta nedostaje joj čvrsti oslonac i sigurnost koju muž donosi u obitelj u prenesenom značenju, svi smo mi poput udovica u ovome svijetu, jer svima nama nedostaje ona prava sigurnost i čvrsti oslonac dok smo na zemlji odvojeni od Boga. I jedino nam Bog može ponuditi tu sigurnost i oslonac. I zapravo vjerovati znači osloniti se na Boga. I upravo smo na to pozvani, braće i sestre, Oslanjati se na Boga u svakom trenutku svojega života, njemu potpuno predati svoj život, služiti mu slobodna srca. Stoga sebe trebamo osloboditi od svake umjetne vjere i rutina koje činimo čisto iz navika. Bogu i bližnjemu trebamo pristupati u slobodi srca, u ljubavi. Tek će tada naše molitve uroditi plodom. ovi posljednji dani u liturgijskoj godini podsjećaju nas na prolaznost života i žele u nama probuditi onu možda uspavanu svijest o vječnosti koja nas čeka a koji smo dio već sada ovdje na zemlji zato nas i čitanja ovih dana potiču da svoju pripadnost bogu uz molitve pokažemo konkretno u sakidašnjem životu tako što ćemo pomagati svojim bližnjima i svima onima kojima je pomoć potrebna neka se stoga na životu svakoga od nas u našim djelima prepozna da nas vodi božja ljubav njegova logika njegova riječ kako smo rekli na početku mise danas slavimo rođenda našega radija koji je osnovan u međugorju kako bi svijetom pronio poruku mira i kako bi postao sredstvo gospina apostolata i sve ove godine upravo je to njegova zadaća širiti radosnu vijest spasenja to je radio koji često stoji pred izazovima vremena u nesigurnosti ovoga svijeta i medijskoga oglašavanja zato slika udovice pomaže razumjeti njegovo poslanje samo onaj tko se daruje potpuno za gospodina taj se može svidjeti gospodinu. Na takvome radiju se ne može raditi podijeljena srca, davati samo svoj suvišak, nego je potrebno cijeloga sebe, čitavo svoje biće, utkati u njegov rad. Samo će se tako vidjeti plodovi, a to su mnogi učinili i čine i dalje. A mi danas molimo za sve preminule djelatnike, podupiratelje i prijatelje radija, Molimo i za sadašnje da nastave dobro utabani put, te da se poput ove udovice za gospodina, za gospu i za navješta evanđelja predaju potpuno, te se tako svide gospodinu i zasluže primiti pohvalu za svoj rad, za svoju ljubav utkanu u misiju ovoga radija. Radio se služi radio valovima, odnosno frekvencijama, internetom, satelitima i mnoštvom onoga što omogućuje da glas putuje ovim svijetom i da se nadaleko čuje. Primjer je kako se tehnika može i treba iskoristiti za evangelizaciju. Neka i nama bude poticaj da se lijepo služimo svim tehničkim dostignućima kako bismo ovim svijetom pronijeli poruku mira a u tome se i krije ona hrabrost da čovjek dadne sve od sebe kako bi služio gospodinu i tako surađivao u njegovu dijelu spasenja. A onda, nakon toga, dolazi i posljedica, a to su novi darovi Božje dobrote. Neka ti darovi prate sve djelatnike i suradnike ovoga radija, i kako smo molili, neka prate sve one koji imaju hrabrosti Bogu sve predati i njemu služiti slobodna i radosna srca. Amen.